Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru svečano je otvoren kabinet za ruski jezik, kao simbol suradnje i prijateljstva između ruskih sveučilišta i SUM-a. Otvorenje je organizirano u sklopu radnog posjeta veleposlanika Ruske federacije u BiH Petera Ivancova, Filozofskom fakultetu i rektoratu Sveučilišta u Mostaru, gdje se razgovaralo o mogućnostima proširenja suradnje sa sveučilištima iz Rusije. Razgovarali smo o tome da pokrenemo niz drugih aktivnosti kako bi popularizirali i informirali javnost o svim mogućnostima koje ova suradnja donosi. Gospodinu veleposlaniku sam rekao da je za nas suradnja sa Ruskom federacijom, njihovim sveučilištima, važna prije svega zbog akademskih pitanja, zbog mogućnosti zajedničkih istraživanja. S druge strane, vrlo nam je važna zbog razumijevanja velike, globalne, svjetske kulture, kao što je to ruska kultura. Istaknuto je kako SUM već ima potpisane sporazume s trima sveučilištima u Rusiji, i to u Nižnjem Novgorodu i Sankt Peterburgu. Ruski je veleposlanik izrazio zahvalnost rektoru Tomiću i njegovim suradnicima na doprinosu uspostavljanja veze između Rusije i BiH, koja će otvoriti nove gospodarske i turističke mogućnosti dviju zemalja. Za mene je velika čast prisustvovati danas. Za mene je vrlo značajan danas događaj, kako prisustvujemo u otvaranju kabineta ruskog jezika na sveučilištu u Mostaru, na Filozofskom fakultetu. Ja htio bih pohvaliti gospodina Tomića i njegovih kolega. Htio bih zahvaliti gospodinu Tomiću i njegovim suradnicima za onaj doprinos koji oni su dali danas za uspostavljanje veze između nas, između Rusije i Bosne i Hercegovine i mogućnosti proučavanja i suradnje našeg sveučilišta. Predstavljene su i stipendije koje ruska vlada nudi studentima u BiH. Radi se o 60 stipendija, većinom iz područja lingvistike. Ruski je veleposlanik tijekom posjeta darovao knjižnicu Filozofskog fakulteta, donirajući udžbenike iz ruskoga jezika i književne publikacije, uz napomenu da je ovaj slavenski jezik najzastupljeniji jezik u Europi, prema informacijama Vijeća Europe. Prodekanica za međunarodnu i međusveučilišnu suradnju Filozofskog fakulteta SUM-a, Ružica Zeljko Zubac, svečano je otvorila kabinet za ruski jezik. Ruski kutak će biti njihov kutak, znači gdje će oni se družiti, gdje će se upoznavati sa ruskom kulturom, gdje će ostvarivati različite vidove suradnje i sa ruskim sveučilištima i sa ruskim kolegama. Studij ruskog jezika i književnosti Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru poprilično je mlad studij koji broji oko 50 studenata, zaljubljenika u rusku književnu riječ i ruski jezik i govor. Upravo će njima najviše značiti ove prostorije, koje će koristiti za druženje i upoznavanje ruske kulture, a ovakav će događaj zasigurno potaknuti još veće zanimanje za studij ruskog jezika. Thank you.